Da, Mama Kids! Danas učimo razliku između voća i povrća. Bokić, dragi dijete, ovo je banana. Ovo je jabuka. Ovo je naranđe. Ovo je limun. Ovo je ljubenica. Ovo je kiwi. Ovdje imamo krušku. To je breskva. Ovdje imamo slivu. Ovo još jedna jabuka. Ovdje mango. Ovo su trešnje. Ovo su dunje. Ovo je kočija. Ovo je cukini. To je crveni čili. To je zeleni čili. Gotovo! To je bilo naše voće i povrće. Bravo, dijete! Da, Mama Kids!